Cilj informatora je da roditelje koji imaju djecu sa problemima sluha i profesionalce koji rade s njima informiše o pravima iz oblasti obrazovanja i socijalne zaštite, kao i da dobiju saznanja gdje i kako se mogu prijaviti za podršku stručnog tima koji im može dati konsultativne savjete. Mislimo da je i ovaj informator koji je zapravo rezultat tog projekta je urađen s ciljem da se pomogne roditeljima da steknu jedne elementarne podatke i informacije o tome koje su to ustanove koje se bave tom djecom, zašto je potrebno rano otkriti oštećenje sluha. Ja isključivo sada govorim o djeci sa oštećenjem sluha. Zašto je dakle rano detektirati oštećenje sluha, pravilno ga dijagnosticirati. Raza Mujkanović je majka trogodišnje djevojčice sa oštećenim sluhom. Da djevojčica ima poteškoće, otkrila je još u prvim mjesecima njenog života. Od tada pa do danas, porodica Mujkanović čini sve što je u njihovoj moći kako bi se sluh kod djevojčice što više popravio. Svaki roditelj da se javi koji ima dijete sa oštećenim sluhom, mnogo informacija dobiju kako se ponašati, kako jednostavno doći do rehabilitacije, kako kreće rehabilitacija. Gornja granica za otkrivanje oštećenja sluha je dob od 3 godine, a optimalna dob je 3 mjeseca. Oštećen sluh može negativno utjecati na sposobnosti djeteta tokom razvoja govornih, jezičkih i društvenih vještina. Što ranije dijete koje ima oštećen sluh dobije pomoć, to je veća vjerovatnoća da će se njegove govorne, jezičke i društvene vještine kasnije razviti u potpunosti.